Supermame su stvarne mame. Supermame su snažne žene. Super mame su zajednica žena koje se međusobno podržavaju. Super mame, autentična i bez tabua. Slušajte podcast Super mame, iskreno o majčinstvu. Pozdrav, ja sam Sonja. Ja sam Martina. A vi slušate podcast Super mame, iskreno o majčinstvu. a danas je s nama jedna posebna nasmijana duša zvonkog glasa uh -huh. Uh -huh. <laughs> pazi šta ćeš reći, šta ćeš reći. Uh, sara snažna mama tako je bok svima pozdrav uh, hvala na komplementu pa je kako ne baš imaš onako zvonak glas baš mi paše ovdje pogotovo u ovim slušalicama onako slušat Martinu je, kao što vidiš, uspavalo. <laughs> ja sam samo htjela reći da je Sara samohrana majka da. Uh, i po struci pedagoginja, jel' tako? Tako, je. tako radimo u strukovnoj i srednjoj školi u Zagrebu, uh, skoro četiri godine, eto. Želiš da pričam još sa strane? Jo. O tome nećemo pričati, dobro. <laughs> da, to je manje važno. Sad u ovoj koronici sam se naslušala o, o, o... Dovoljno. Da, dosta je škole. A, Sad kak... idemo na jednu životnu školu zapravo. Da, kako smo mi upoznale Saru i kako smo došli u kontaktu, biti uh, ti si se nama javila mm -hmm, na portal i htjela si podijeliti svoju priču o razvodu. I upravo je to danas tema današnje epizode. Tako je. Kad je to bilo? Prije? Uh, dvije. dvije? Dvije godine, ja mislim da je bilo prije dvije godine, ali mislim da smo mi radile neku anketu, jer se ja sjećam da je bilo onako kao, ok, vrijeme je da neko o tom počne pričat. Nažalost, živimo u društvu koje je jako tvrdo i uh, u biti rastava u Hrvatskoj je veliki čini mi se tabu još uvijek, da. iako se baš često događa. Svaki, Ale, svaki peti brak završi razbodom, kao što se i negdje spomenulo u istraživanjima da. da da ali o tome se ne priča da priča, da, se, da. priča se u biti samo ovim um, žutilu da poznatim brakovima da, tako, <laughs> tako je da a zapravo i tu vidimo nekakve ružne priče ali zapravo stvarne priče su puno možda čak i gore a uh, prije nego što zapravo i uđemo i zaronimo u ovu temu bi bilo lijepo napomenuti da, evo baš smo malo prije pričale, Sara je rekla, ali cure, ja ne želim da ispadne da ja zagovaram rastave kao najbolje varijante. Da. da, zato što, znači, to što si rekla ne priča se puno, do tad nisam ni ja bila u tim uh -huh. krugovima, tu i tamo nešto čuoš više čitaš o tome, nego da. što ti neko blizak, eto, se s tim i suoči. Um, Uh, sad sam se... Malo imam tremu, pa ćeš me podsjetiti šta si zadnje rekla. E, zadnje? <laughs> Ovo je tako slatko. <laughs> zadnje sam rekla... Čak šta sam ono zadnje rekla? Da preslušamo podcast. Aha, da ne, želim, uh, da ne želim kao ispast da, da zagovaraš razvod. Tako je, da zagovaraš razvod. Da. Znači, susrala sam se s mnogu priča u nesretnim brakovima i sa razvodima za koje nisam znala da su se dogodili ili će se uskoro dogoditi. Pa sad onako vidim da... Znači prvo svaka priča je individualna mm -hmm. i teško, ne želim nekak se ne želim upustiti u pod navodnicima osuđivanje da ili da. sve je subjektivno mišljenje ali i uh, kad su djeca uključena je to na entu još ajde razud ovako solo ljudi ne kažem da prođe glatko ali da. nema tih dodatnih stvari um, nekak vidim sad odnosno ja vjerujem da je bolje razić nego biti nesretan ali kažem to nije moje zagovaranje da dakle. se da ljudi evo ne možete se trpiti pa sad se rastanite da. bez obzira na sve ima puno toga što zbog djece ljudi ostaju u brakovima čine bore se spašavaju tako da ali da, evo da. ja sam sad, ja sad vidim da mi je bolje ovako što prije nisam. Da, ti ćeš mišla. nam danas ispričati svoju priču, svoje iskustvo i uh, meni je super onaj uh, kad si nam poslala tekst, uh, bilo je, naslov je bio uh, razvod, pri, pad ili prilika Tako za rast. Znači da ljudi Tako nužno ne misle da je to neki veliki neuspjeh u životu ili ne znam šta, ali da to također može biti jedna prilika za rast. Tako. A kako to prebroditi sve i kroz koje si fazi prolazila, to ćeš nam ti malo ispričati. Hoće, ali sad se me sjetila prije ovog uh, tog pada, ljudi te ja i dan danas kad kažem da sam razvedena u parku, sad, sad dolazi mm -hmm. ono faza vrtić i sad ja govorim A, da, ljudima da, da. da smo mi razvedeni. I ono, znači ljudi nemaju komentar na to da. i onako vidiš im u očima šta bi se trebalo reći, šta bi se trebalo reći. Je, I onda ja samo pre, ono, prebacim temu i ja sam, ja sam mislila da sam ok mislim ok s time. Sad Uh, tu je moje dijete odrasta, pa možda ja više brinem. kak će ona nego zapravo da. što brinem mm -hmm. za sebe i onda, hoće li moje dijete biti, ne znam, jadno, mislim neće jer ja ju tako ni ne odgajam um, ali prolazi će da, to na nekakav svoj to način, moram to progutati da. onako, ne znam, da li da kažem, moj bivši muž uh, Patricijin tata uh, uh, smo razvedeni, nismo, tako da mi je to sad nova neka, da, moment ali da, ljudi su baš baš su ono, ko neki predrasude. E, evo, jesu, ne znam. jesu Da, evo, jesu. Da, ti si jadna, kako ćeš, da. sigurno ćeš si naći nekoga, imat ćeš sigurno još djece, Na, ne želim imati više djece. Da. Um, da. Nek A to nema beze sa brakom. Da. Koji će da. me da. <laughs> ali, da vidiš, to da, si, točno rekla. Znači, moguće je da um, ono u parkiću, kad tako kreneš površni razgovor to je onako tema koja nije za površni razgovor ili barem druga strana misli da nije površni razgovor no. i ne želi možda otvoriti ranu nekakvu ili neku je, je. traumu ništa ne pite, ili nikad. ono i onda nikad ništa ne pitaju što može u drugu ruku biti ona kao malo ste bezosjećeni, ona kao hello, tu sam da je jer kao dobro ja sam fakat onak izravna osoba je, i da, ne bi nikad rekla. <laughs> kao da <laughs> tako da nekad i dobro sa novim ljudima nije da tu sad banem i odmah svoju isprijekam da, da, da. E, kao priču, kipa, da ja sam... ali nekad podijelim više nekad da. ne tak da ono i osjetim jesu ljudi spremni na to ali da rijetko kad poslije zapravo nikad još nisam dobila potpitanja na to i baš i čudno da, pa da je ono, taj da... ljudi ne znaju ono da. što se rekla, ne znaju što pitati, ne znaju kako da se ponašaju prema tebi, treba je li neugodno pitati da. ili, da. Da, mislim, razvod je još uvijek tabu tema je, kod je, nas. Je, je. Da. Pa da, ljudi si ne daju možda priliku proraditi razvod, ali doći ćemo i do toga. Da. da. Pa ajde nam ti ispričaj <laughs> svoju, svoju priču, priču, kako, da. kako se to dogodilo. Uh, pa evo, to sam i u ovom tekstu kratko napisala da. što si spomenula. Uh, znači, bila sam u vezi uh, tri godine, tri i pol prije braka i bili smo u braku zajedno godinu i pol. ako Ja malo zaboravljam ta vremena, ali tu negdje. I uh, rodila se Patricija. I onda smo bile u bolnici mjesec dana. Patricija je palčica. Tako je, da. mjesec mm. dana je rođena pa smo bile, odnosno nismo mi, ona je bila u inkubatoru malo i onda smo bile na rebru. Zato sad i ovaj hashtag, uh, tako kako je. ide dijete. djete treba pravljanju. Pr tako je, mm -hmm. proživjela sam to, da. Um, I došle smo kući nakon mjesec dana u bolnici. I bilo je onako, naravno, nova sredina sve, kako ćemo oko djeteta. Ja sam odmah bila, ako ak postane mama koja je o, o, moje djete i ničije, kao ono, reci mi. Da. Tak da sam tijela u startu da moj muž bude uključen i da to ne bude ono, Samohranu. da je samo moje. Da. da i uh, nekak mi je bila čudna atmosfera i sve je bilo više izbivao nego što je bio i onda sam ja nakon par dana mislim da je prošlo tipa pet dana rekla dobro šta se događa i onda je to isproso sve i sebe da evo onog čega se sjećam uh, da me ne voli da nije nikad ni osjećao da ja njega ne da ga volim pardon um, da je bolje ovako, da je to konačna odluka i tak. Zapravo, ja mislim Zapravo da, ti uskratio moguće i da ti nešto po tom pa kažeš. Da, da, mislim kad ti neko, onak, sad ću ružno reći, sad se u facu to sve odjednom što... Da, jel do tada je... Što je kao sve... <laughs> on je imao period da. u je to mogao... Proradit. Pa, da, mislim, on, vjerujem da je. Znači, kad dono, doneseš takvu odluku, Mislim da nisi li... Dobro, možda neki jesu, ima tu prostora za Naravno. nagovaranje, ali on je fakat to ovaj, donio i dugo je kuhao. Nije mi htio reći dok ali, sam bila trudna. Ali kao što trudna. si rekla, do tad je sve normalno funkcioniralo. Pa da, mislim evo, ja nisam primjećivala, to sam i rekla, pa je bilo kao kak nisi tako. Uglavnom, znači, nikad se u životu nisam toliko svađala kao tad, znači, kaž, to je ono kad kažeš šta nikad ne bi Ko rekao. Koja je tvoja da. prva reakcija bila na sve? E, prvo sam šutila jedno dvije minute, onda sam se rastulila i onda sam počela šta, kako, pa ni istina, pa volim te, pa idemo, ne znam, na savjetovanje, ne, gotovo, tako da... Znači, on je bio... Ne, definitivno. Da, da nema, nema, nema ništa. I onda smo ostali živjeti još nekih, uh, samo malo, nekih mjeseci pol, maks, tako mm -hmm. je. Da, mislim, ono, tad je već počelo to samohrano, jer uh, mislim, kužim, dobro, sad čismo možda da ga malo opravdavam, ali oni više izbivaju s kuće i mislim da je to nekako normalno u tim situacijama, da, jer da. se ljudi fajtaju i ne osjećaš se da tamo pripadaš i onda nećeš biti u tom prostoru. Tako da je dosta radio je um, i to i onda sam ja jednog dana pukla nakon tih svađa i ono što kak ćemo tak funkcionirati rekla sam da ono da se moramo razdvojiti pa sam mi tu bila malo sad želiš se razdvajati. pa si rekla da želiš uh -huh. pomirbu i tako to Aha znači ipak se to povuklo. Da. <laughs> Ali ne, škol... nije se povuklo da on želi pomirbu nego je bilo kao Kao tebi predbacivanje E to da. to. Ali dobro, kažem ljudi su fakat uh, a, I sve što nije, smo bića, pa da, onda znači i ono što sve, ne bi da. inače doživio osobno je bilo ono, totalni da. napad. I eto, i sad smo dvije godine i sedam mjeseci, ne živimo skupa, rastali smo se prije dvije recimo, nije još skoro, skoro dvije. Uhum. U kakvim ste sad odnosima, ovaj koliko on sudjeluje? Su pa povremeno više se zapravo onak čist, mi, imamo dobar, mi imamo odnos u kojem baš ne komuniciramo, ali se poštujemo, što je onak A to je jako, da, to je zapravo da. zdravo. Mislim da zapravo ne moram zamisliti da sam se s bivšim mužem uh, i dalje Mislim da ljudi se godinama postanu i steknu nove obitelji. Ja mislim da je to fakat zdravo i da dijete može vidjeti da ljudi se razdvoje i funkcioniraju, ali nemam potrebu, mislim da ni onda se sad tu nešto previše uključujemo, ono, kad mi treba pomoć pitam, ponudim i tako, da onak većinu zapravo skoro cijelo vrijeme sam sama, ali nije da je nestao iz života i da ne brine, da ne pita tu i tamo kak i tako da Ja sam trenutno Ok. Da, ok. Neću okay, <laughs> okay, potrebno reći zadovoljna? Ti si trenutno zadovoljna, ali sigurno si zadovoljna imala... Zadovoljna sam sa sobom. Da, <laughs> e, to je, to si Ali <laughs> sigurno sim. si trebala preći jedan ne tako da. lagan put da do toga dođeš. Da. Pa kako, kako si preprodila kako recimo onaj prvi da. period nakon razvoda? Pa trenutak u kojem sam odlučila pokrenuti se i to sam napisala, e, nisam inače pobornih tableta, ali bila sam luda i tad sam još dojela i popila sam Norma beli jedan, zapalila sam i popila pivo, rekla sam ovo više nikad neću napraviti u životu. I onda sam izašla na terasu i rekla ono, znači ili ćeš poludit ili nešto radiš. Kada na... je to bilo nakon koliko vremena? Pa u tih mjesec dana dok on je on mjesec. još bio i dok smo mm -hmm. se fajtali. Onako pred kraj kad je već ovaj, samo rekla da je socijali. E, Tako da mislim da u ključnim trenucima na koje se nikad ne možeš pripremiti i ne možeš zamisliti ako misliš da ih možeš nekako predvidjeti. E, ne mreš skužit kakav si, šta je zapravo čući u tebi, kao jesam borac i to sve, ali eto, drago mi je da me prehitilo na tu stranu. I onda sam krenula na psihoterapiju neka tri mjeseca i to je bilo full teško jer sam radila na tome da razumijem i njega, što mm -hmm. mislim da je zdravo, iako da. je možda jako, jako čudno za čud. Da. Ali Dar, da. to je vrlo teško, ali je ispravno, realno. Da, jer ono paralelno i razumijevanje samog sebe i druge osobe, mislim da ne možeš sam sa sobom se pomaknuti dok neke stvari ne vidiš. Ono, radila sam i na percepciji njegovoj tipa da sam ja on i da vidi mene i da komentiram. To mi je isto da, ko to, teško. To, to često zaboravljamo se staviti da. u, I u normalnim drugog. zdravim odnosima. Da. da. A kamoli ovako. E, znam da si to isto spominjala u tekstu poslije, ja mislim i govorila si kako misliš da je najveći problem kod vas bio isto neki nedostatak komunikacije. Da, da mislim, to mi je ta, onako ok, bilo. Ono, iskomentiraš dan, podijeliš nešto, podrška ti je. Ali kako sam s vremenom više učila o komunikaciji i više radila na sebi, onda no, sam totalno skužila sad onak ne bi, možda ga ne bi odabrala, da sam sad, da, da se danas, da. mislim, divan da da, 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 ne svačim, ne, ne. <laughs> znam, ali da, želim to po meni. Da, Da, ne da ga znam, branim, da, da. nego je totalno drugi mindset danas. I imam, to je nevjerojatno. Mhm, ali misliš li da... Uh, Znači ono što se meni čini recimo iz razgovora s prijateljicama i koje su u braku i koje nisu u braku i tako dalje, rekla bi da je zapravo ta komunikacija ključ uspješnog braka, uspješnog roditeljstva, uspješnost da. bilo čega. li i s prijateljicom ako ne komunicirate, da. ne funkcionira. Da, odnos. da, da. I možda nak često ljudi na komunikaciji gledaju pa šta pričamo. Ali da, da. to sam ja rekla da, pričamo. Da, to je ona površna priča <laughs> u koju ne ulaziš. Kao podijelim si dan pitam ga za savjet, ono, sretna sam zbog njegovog uspjeha, on zbog mojeg, idemo zajedno van solo, bla, sve to super divno krasno, ali i sad u ovom periodu kad, ono, iz nekim novim osobama pričam imam neke nove odnose, kužim da je to totalno neka druga razina komunikacije, da tu ide i poštovanje i baš to da ti shvatiš fakat percepciju druge da, osobe. Da. Ne nužno, aha, ok, složit ću se s tobom, nego to uvažavanje koje baš poprimilo neku drugu razinu. To mi je neka. Uvežavanje, poštovanje komunikacija. Pa da. To bi zapravo I bio poštivanje ključ. svojih granica, ali ne Tako na sebičan način. Da, nego. da. Šta ja znam, da samog sebe ne doživljavaš ko neku žrtvu. Uh -huh. Tako je. Uh -huh. I Mislim, ako se žrtvuješ da to je, da. bude na zdrav način, a ne da si ti jadan i patiš. Ne znam, brake, evo biti veliki posao. Mislim, yeah. u užurbanoj svakodnevici zaboravimo na te stvari. Zaboravimo se potruditi da. oko tih bitnih stvari. I svi želimo onog lika od 30 godina. Tako nema. je. Mama. A nismo ni mi više. <laughs> da, ali ok, ako se mi Znaš, promijenimo. Samo ti nemoj. Da, da. Točno, točno to. Uh, Reci mi, kad pričaš o komunikaciji, znači baš ovo što si rekla, uh, činilo ti se da, da jeste pričali Uh, sada imam dojam da si shvatila Što zapravo nije valjalo Pa daj podijeli da evo i mi vidimo uh. Pa ne znam, na primjer Evo, ja sam bila suočena na, U tom prvom razgovoru Odnosno fajtu sa nabranjem Svega što nije valjalo I što ja krivo radim, a za što nisam znala Dobro, mm -hmm. ja sam onak tip koji Ak, ak ja se ne želim pričat, uh, makni se od mene. No. Ja to je jako, baš znam mm -hmm. biti. <laughs> ja ne znam uopće. Ja sam inače Tako da nije tolerantu. da sam bila med i mlijeko u tom <laughs> A, dobro, svi ragu. I ak neke pospremala... Svoje... Da, ne diraj me, frende. Nema tu puse da. i zagrljak, ja sad pospremam stan. E, ali on da. je bio dušica koja mi je to smetala. Za, koje sa, za što sam ja saznala četiri godine nakon. Znači, da. kad je već kulminiralo. I onda na moje šta mi niste rekao kao jesam, pa vidjela. A ideo. on je pokazivao možda to na neki drugi, davao ti neke e, signale i je, koje ti nisi da, prepoznala. Ali, e, da. to mislim. Onak, daj podijeli. Onak, osjećam se jadno i ako tak nastaviš radi to stavit ću te. Znači, okej, okay, ne kažem da je to sad, da, evo, promijenit ću se, dragi, ne je stavit. Ali, ali sam, to je rad na evo, komunikaciji. Skužila sam zapravo da smo totalno razli, mislim, znam da smo različiti od prije. Ali... To i poznavanje sebe, nekak kužim šta meni više treba. Da, da bude fakat onak sirova komunikacija, gola, mm. bez... Ma znaš mi smo žene rukavica. sklone tome da stvarno dajemo te signale, recimo, uh, mam dobro i muškarci, ali da ne kažemo otvoreno što nam treba, nego mislimo da će on to prepoznati. tako može A biti čekaj, iz druge strane. Ali misliš li da je možda tu stvar karaktera. Evo ja recimo gledam sebe. Dobro. Ja sam vrlo, vrlo otvorena. Znači ja stvarno da. svom mužu otvoreno kažem. Mislim nekad to bude i krvoločno kad me nešto smeta. On je recimo tip ovaj kao što je bio i tvoj koji će ići okolo na okolo. Meni reći isto ovo. Znači ljubavi ja bi bih htio dati pusu. Evo, i htio biti zagrlit, a meni ono gori, gle, ono, hoću počistiti kuhinju i ne da mi se sad maziti. I uspjeli smo doći do faze da ja isto tako njemu otvoreno kažem i da njemu kažemo, kad okay, ne mi reci, reci mi što te smeta, reci jer ja ne mogu promijeniti na sebi. Imam u bliskom okruženju situacije uh, i brakove koji su se raspali zbog toga što nije bilo te komunikacije da. i mi smo ono isto pokušavala sam znaš razgovarat pa reći pa daj gukni ono ako te ne može druga osoba znati da te nešto smeta ako ti to tako nećeš je. Da, mislim ali imala sam ja koliko god sam otvorena nekad i fazi da ne, ne podijelim s njim da. znači kažem uvijek mm -hmm. ono postoje dvije strane yeah. priče yeah. ali uh, skužila sam da je tu kompatibilnost, ono, u to prije nisam vjerovala. Ja. Sad je onak, nemoj mi, molim te, o crnom i bijelom, ok, Može, da, naravno. Da. Kažem, svako individualan, ali očito meni fakat paše da je isto full otvoren, da. što mi prije nije bilo to toliko znači, bitno. Znači, moramo gledati ono horoskopi <laughs> <i> slaganja. <laughs> da, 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 ja, sad ove, su zvijezde posložene. Da, da, da. Ili one online testove. Da, da, da. Na Tinderu. E, baš ti htjela reći. Novi <laughs> pa, level upoznavanja pa teško, ljudi. Mislim, da, ono, uvijek kažu, suprotnosti se privlače, ali da, teško je kad ste zaista totalno različiti i totalno drugo će razmišljate. Yeah. Uh, treba puno truda da, da nađete neki isti jezik. Yeah. Ne znam. Ali evo baš ja. to na kraju nismo ništa rekle. Mislite li da je stvar karaktera ili da je to stvarno tipa žene su sve jer muškarci su smart? Ne, ne, ne. Ja mislim da je stvar pa mislim da je stvar karaktera. karaktera mislim da, introverče da, to drža u sebi. I odgoja isto. Znaš kako si i ti imao kakav si ti prilike imao nekakav... I to isto i to isto, da. da. Mislim to ja svakako... nisam naučila baš puno, mislim uh, nisam naučila obitelji komunicirati ful otvoreno, emocije i onda kako da, ću to znati? da, da sam 30 da. godinak, ne naučim. Mislim da, da je to broj jedan I to sam donijela isto sa sobom. da... I to on isto rekao, ne želim biti ko naši roditelji, rađat ću se razić, što mi je tad bilo, da me nemoj zezat, a sad mi je onak da fakat. Mislim, da, ne daj da, bak mojh roditelja koma, nego jednostavno želim drugačije postupati, jer tak meni odgovara. Da. Ali u konačnici i ti si bila dijete, pa onda znaš što ti je kao dijete tu. Vidiš sad kako se to na tebe odrazilo. Znači, želiš raziti svoje dijete. Ja znam da ja kad razmišljam o budućnosti svojih sinova, želim da biraju sebi nekoga ko će njih poštivati da, kao osobe je. i ko će ih prihvatiti kao takve, ali da ne budu ono, e, ja sam, znaš, ono, mm. ego triper, ja sam e, savršen i to je to i ti sad budi sretna jer sam naravno, ja tebi premija. Naravno, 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 nećeš znači, biraj, Da, da. E, znači ono, ajmo nekakvu toleranciju, ajmo nekako ono razvit... Ne znam. Da, emo, evo, od... znači mene je to prebacilo da se poboljšam. Mm -hmm. Onak, Tipa s patricijom sad pričam da s nikim ono znači izgovaram uh -huh. rečenice koje nikad nisam izgovarala baš zato da se naučim dijeliti otvoreno i da mi ne bude što mi je prije možda bio bed neki izraz ljubavi zašto Istina, da. Da. jer ne Koliko znam. u biti trebamo zaista raditi na sebi da. je da. da jer u biti radom na sebi radimo i na vlastitoj djeci je. Pa, to, to. pa je ono, to je, je ono što im prenosimo slika i prilika da i to na početku uh, ta koma ono, pitala sam kako je to sve prošlo u <laughs> tim ono beznadnim danima de zapravo ne znam kakvi su bili depresivni i svakakvi baš samo ono i to sam isto pisala ono kad bi ona zaspala mislim moje dijete je ono knjiško i još kak je bila palčica spavala je valjda 22 <laughs> sata dnevno dobro malo manje ali stalno je spavali malo je jela i onda valjda stalno bila iscrpljena nemam pojma i zapravo da sam imala neko živčano dijete ja mislim da bi Brat bilo. Da, da. <laughs> Moje. da, da. Mislim, Moj jako je to teško u tom periodu. Ti je ovako, I ovako teško da, kad sve je, funkcionira. Je. Još i sam onda super još... prošla. Nisam imala posporođajnu. Dobro, možda je ovo bio neki oblik. Da. Na pojma. se. Da, ne znam šta da. je bilo. Ali evo, bar nisam imala taj Zamisli. grozna samajka. majka. Valjda. Pa nisam, da. Tako da kad bi ona spavala sam ja ono i Totalno sam bila... Jesi li bila depresivna? Da, znači, prvo su mi četiri tjedna bile mama i svekrva, dva tjedna mama i dva tjedna svekrva i da nije bilo njih jedan ja pojma. Ni, ne znam. Jer mislim, to je veliki da. šok. Ono, da dođeš doma. Šok je uopće dođe doma s novorođenčetom. Da, totalno. No, mislim, I privikavat to se na da, to da, da se ti majka, da ti sad odgovaraš za to dijete, da je ona tvoja odgovornost da. da i naporno je fizički, jel sve to zajedno, pogotovo ti si to imala i malenu bebicu za koju si se poprilično još više morala potruditi da jede da. i sve. I onda doživiti ovakav knockout, pogotovo yeah, yeah, yeah. jer je on imao vremena to proraditi, a tebi je to servirano <laughs> na ono kao evo, dobar tek. Da, da. Je, da. Mislim, ono, ono, to, za to treba biti poprilično jak. Psihički. Je, pa sjećam se, moja mama je došla odmah sljedeće jutro, ja sam joj je to jedva ispričala, ona pak, to roditelji, ja mislim, da, doživljava gore od nas. Ona još, vjera, to nije proradila. Takada, da, to je i ta ja. generacija gdje je on razvod bio biti neki sram Uh, kao nekakav primjer. Um, ma ono to ne da, postoji ne? Da. da. <laughs> kao, da što da, imeš, da. se razviti, budi nesrtan i umri tako. Da, da, radi ne znam. trpi. Da. Moja baka nije htjela trpiti, moja baka se razvela ona je meni. Ma nemoj da da da, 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 da. Mogu ti ja da je reći pogodala, da je isto ima i jedno dijete, Moj tata je jedinac. Mogu da. ti reći da je čisto super. <laughs> znači, doživjela je 90 i još uvijek je živa 92 godine. To ti je život bez stresa. <laughs> pa kužiš, mene je, je, e, znači, je ekipa pita. Znači, mene je ekipa da. pita daj, nađi si nekog. <laughs> Nemaš živaca. Meni, meni, meni je to pitanje. Meni je to... Meni je to uvijek bilo ružno izgovoriti nekome. Ne I meni, ali eto. Zar ti nisi dovoljna kao takva? To je valjda ta, spada u ovu kategoriju utjehe. Šta da, da ti ali kažem sad kad što? ne znam. Zato je, li eba, li eba, se? Baš, baš to što si sad rekla. Ja se sjećam, ono kao, nađi bilo koga samo da nisi da. sam. Ja gledam puno ljudi koji su sami, koji su zadovoljni, koji... Koji normalno žive svoj život. Pa nisu oni ono, doma tule, ono drže se, leže na krevetu u depresiji. Ne. Da, to je valjda isto kao ovaj stereotip neki, a ovo ovaj je pak, ne znam. Ono, kao ono, ako ne rodiš, nisi ispunila sebe da, kao ženu. Da, pa da. ono, ako nisi, ono, nađi si nekog. Pa nije ključ sreće <laughs> pa isključivo druga e, osoba. Pa nije. I to sam isto htjela reći, što smo govorili o komunikaciji, ovaj to neko ono svojatanje partnera mislim naravno da je to prisutno i mi smo zajedno sve mislim bolesno mm -hmm. bi bilo da tak nije ljudi ne bi funkcionirali i s prijateljima smo takvi ono ali ta posesivnost da. ono znači meni isto kad je on to rekao, bila ću, mislim kak ja mogu živjeti, bez živjeti bez tebe. pa kao da. Ne, ne možemo se razviti. stolu ti ja smo zajedno do kraja života baš to neka to uzgajanje godinama od malih nogu nekih ideala koji ti da, se sruše Slažem u, se. Sve moraš izgraditi novo, ne nisi nesposobna nisi jadna i možeš preživjeti, znači preživjet ćeš svakak, e sad, da. Tako je. kako ćeš to je na tebi, tako da ali evo da ti dani i onda sam to istulila kad bi ona spavala i tak, ne znam, eto mic po mic se to sve nekako potrljalo i eto, bila sam, odnosno još sam uvijek u edukaciji mm -hmm. za psihoterapeuta i to nekako, počela sam s tim idealnim životom u edukaciji onda je to stagniralo, kad sam bila na porodinom, sad sam nastavila tak da sve to nekak se negdje odrazilo da se napredujem. Daj mi reci uh, okolina. Kako je to tvoja okolina doživjela? Tvoj najbliži? Uh, spomenula si da su ti dolazile mama i sve krva. Da, sa um, sve krvom sam se malo borila. <laughs> <Dobro. laughs> Mislim da je u toj cijeloj priči nju to nekako najviše, bar ja imam osjećaj pogodilo. Uh, ispalo je na kraju da više opravdavam i njega. Da ljudi, ne pa, da Pa znaš da i meni znači, uh, ja te slušam. <laughs> ja ga je yes, Ne, zato zašto? Zato što se boji da da ne ispadne da, da, ne ispadne, da ga napadaš. Da, da, ga napadaš, da a i da ružno pričam, ali znaš kak je grozno kad Dobro, možda je to igralo. Dobro, onak voljela sam ga i možda sam ga imala potrebu branit, ali ja sam tu svoju mržnju sama sa sobom prorađivala. Da. ja ni, Dobro, tu i tamo sam rekla da, ok, fakat je odvratan. Da. Ali nisam ljudima hodala okolo po cesti i onak, da, ga, dostavio. Ja fakat... Mm -hmm, nit... Našla si nekakav drugačiji da, modus da, nošenja. I onda ste. ljudi kad onak vidiš u roditelja da ti se raspada pred očima, onda preuzimam ulogu onak, daj, ok je. Ne sad... Kažem, ni da sam ga branila i da sam rekla, joj, dobro, I, mislim, rekla sam da sam ja bila. Znači, taj, ja sam postala svjesna svojih krivih postupaka. Ali to postupaka. je, nešto koliko je to zrelo. Pa je, ali evo, možda to zvuči sad kao opravdavanje, ali kaznam znam. Ne, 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 to je zrelo ponašanje. Pa dobro, je. Zato da, jer niti nijako... jedna rastava braka ili bilo kakav odnos koji ne valja, ne mora to biti završit rastavom, ne valja uh, samo zbog jedne strane. Ma uvijek su tu naravno, dvije. pa Mislim, spojili smo se na dvoje, pa mislim, jel? Naravno, gradimo Tako. život zajedno. Radimo život zajedno. Znači, sigurno, da. ima i do mene, ima i do tebe, ima da. do okoline, ima do 350 faktora, ali nije samo jedna strana ta koja je kriva ili nije e, kriva da. za... I onda kad bi to spomenula, joj, daj, da. molim te, pa ti si dobra, pa e, ne da, kažem da, da sam da. loš, ali onak, postoje da. dvije priče i, i dan danas mm -hmm. doživljam, ne mogu vjerovati da je on takav ja onak, gled tak je, daj, cover onda prepričavaš kako kak je jako bilo zredo. grozno u trećoj godini u vrtiću i da sad o tom pričam onak, naš, meni to nema smisla jer nije mi to više neki ono, da, život da. kako da, si to? došla do te faze znači, jesi li uh, um, jesi li bila u fazi da samo sebe kriviš ili da samo isključivo njega kriviš pa čak je više bilo prisutno da sebe krivim nego njega jer sam inače vučem te ne valjam <laughs> na poslu kad doživim kritiku evo opet sam nešto loše napravila da ne znam ako sad ću onak fakat djetinja. S tako vidim da se neko druže nisu me pozvali. Dora, to više ne postoji. Okay, <laughs> ne, ne, ne Ne, ne, ne. Ali, Ali sam taj, daj da. me odobri i ja ću biti dobro. To i dan da, danas vučem. Da, da. A ja, ja, mislim danas godine. ja mislim da nas puno to Znam. Mislim, to je normalno. Inače bi bil bili oholi i bez osjećaj. Ne yeah. znam. Ali da. Neko će to jače pokazati, neko će malo yeah. to držati u sebi pa će sjesti. Kavu <laughs> i reći, Ey. ali to je prirodni ljudski. Yeah, bila sam baš evo, otjerala si ga, evo, grozna si, imala sam u prošlosti raskinula sam s frenicom jedan odnos. I to sam si dovukla, evo, i to si, da sad ne kažem p. Da, um, da. tako da sam si sve dovukla što sam loše radila u životu i onak, evo, otjerala si si muža i to je trajalo dosta, pa da, i to sam kroz terapiju. Zapravo, neki cilj u terapiji mi je bio da izgradim samopoštovanje Ovo čak... Tako, ja mislim da je to da, je ona je meni rekla terapija. ti, ono, sebe ne pošto. Ona je više nabrala boljih stvari o meni nego ja. Kao nabra broj pet stvari, Tako da i to ono, se ne mogu vjerovati da u 30. godini ne mogu to napraviti. Pa to mi je, tako da, sam da sebe. i psihologinja s kojom povremeno držimo lajvove, uh -huh, mi je rekla, da, da, ona u radu sa svojim klijentima, da kad, treba, da kad trebaju nabrojiti pet stvari koji, o, ljudi, pet stvari koji su na njih, koje vole u sebi uh -huh. ili... Da, blagosti, nešto, zahvalnost. Da, da, za kaže da im je to je. Naj, najteži zadatak. Da, ne znam, nekak sam na te ideje dolazila, evo, neplanirano baš mi je dobro i kažem terapija mi je puno pomogla jer me tjerala na akciju ja sam svaki išla sam na čini mi se svaka dva tjedna ja sam na kraju svake seanse imala plan šta ćeš sljedeće napraviti mm -hmm. tako da jer je to bilo moraš se oporaviti. nema sad tu mantra čao o Točno si radila radila <laughs> da, na tome. baš je bilo da, želiš tino. se pomiriti, ok šta ćeš poduzet ne želiš ok šta ćeš sad poduzet nađi i to evo sad sam se sjetila tih deset blagoslova u životu Tako da fakat sam bila moraš raditi neš što ti je još osim terapije pomoglo? Pa kao fizička aktivnost hodanje. <laughs> Šetala sam svaki dan. Točno. točno. Uh, počela sam pisati, to i sad radim svaki dan. Ovaj, zahvalnost, barem jednu koju je totalno grozno teško naći sad. Je, na, ne, je. na čemu biti zahvalna. I onda onak možda za travu, ma nije mi to fora, <laughs> dobro, ajde za oblak, znači teško ih je izvući. Nekad ih tada. imam sto. Ja sam da na neku drugu travu misliš. <laughs> Sonja, ti mi daš pakadano iz ono, ideje. Pa ja to samo širim vidike. Počeš od mikrofolja, da, uglavnom. Da. Uh, to, pa neka druženja s ljudima. U tom periodu sam... Uh, Jesu li ti pasala druženja s ljudima u tom kako periodu? Kako kad, jer su se svodila na razgovore hmm. o njemu. Da. Što mi je kažem, nekad godilo. Da. Nekad je bilo da ili me on idemo pričati o tvom životu. Uh, Tako da, nekak sam filtrirala ljude. Ne sad onak sebični, ti mi ne trebaš, ti mi ne trebaš i neki onak poznanici su mi postali full bliski friendovi. U tim trunicima skužiš nije mi trebalo pametovanje, nisu mi trebali savjeti jer kaj ćeš mi reći, nemaš mi kaj reći. Tako da, Takada, eto, pa da, to je to otprilike i čitala sam puno onak šta mi sad paše, kao meditirala sam. Da. I nekak sam se fokusirala na to otpuštanje neke i ljutnje i tuge, jer nisam tijela živjeti sa ljutnjom i to me isto terapeutkinja naučila, ja sam bila imamo problem, riješimo ga, doviđenja rekla mi je izvoli to, znači izvoli plakat i plakala sam godinama tako da to mi je isto bilo neko novo ovaj, spoznavanje da nak, trebaš da. biti tužan i budi jadan pred drugima i mislim, ne sad da tu umirem ali da, da. reci, koma mi je i ne moraš sad o tome raspravljati, ali da, eto, tako da ali to, to, sve opet ima veze sa tim samopoštovanjem. Meni se čini da se sve nekako um, m, vraća na to koliko cijenimo sami sebe. Da. Jer ja. realno uh, i u braku koliko cijeniš sebe, toliko ćeš realno cijeniti onu osobu. Da, i to će sebe. osobi biti bolje uz tebe. Da. A ne da si svaki dan jamraš da. mužu kak si jadna. Da. Ko bih htio biti <laughs> Ali ne, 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 da, da, kužim što hoćeš reći. Um, Istina ono uh, trebamo na da baš što? evo opet smo se vratili na to da trebamo naučiti voljeti sami sebe, poštivati sami sebe. I mislim da ljudi ne razumiju razliku između samopouzdanja i samopoštovanja. Da. da, brkamo ta dva pojma. E, ja znam niko da sam... ne uči. To. A, da, to nas niko, ali <laughs> vidiš niko kako je to blesavo. Nas to niko nije naučio. Ja se sjećam, ja sam godinama mislila da ja imam problema sa samopouzdanjem stvarno. I sam na psihoterapiju prije nego što mm -hmm. je meni, prije nego što mi je brat poginuo, nego jednostavno uh, osjećala sam da nešto nije ok, da negdje ja um, imam tu potrebu dokazivati se i uporno sam bila uvjerena da je riječ o samopouzdanju. I onda smo onako, znaš, kroz razgovor došli do toga, pa čekaj, kako mrtvo to samopouzdanje? Ja sam pa samopouzdana. Da. Znam što sam postigla, donijela sam sama svoje odluke, udala sam se prije završetka faksa, rodila sam djetu prije završetka faksa, dogurala sam taj faks do kraja, ako niko nije vjerovao da ću dvoje djece uspjeti. Ono, znači, samopouzdanje nije problem. Ja sam shvatila problem i u mom samopoštovanju. Ja nisam poštivala samu sebe. Da. Ta, Doživljavala sam, sam pačila, se da. manje vrijednom, manje Jako je zapravo dugo vremena treba proći dok ti dođeš do faze aha, onog efekta yeah. Wow. Da, ja mislim da fakat to ne mreš sam. Ne, ali, dobro, mi sad to učimo sve svoju da, djecu. Da, ali da, da. Ne, Nas nisu ne to učili, da. jer nije bilo bilo drugačije vrijeme, bilo je drugačije yep. vrijeme i da. puno više je bilo tabu tema. Ali to što kažeš, ja isto nisam znala. Ja sam mislila da su to dvije iste stvari. Da? Mm, ja sam da. biti to saznala na live koji smo držali <laughs> da, sa tijanom. Onako, da. Pa čekaj, da, što je, si da. ti to sazva, nazvala samo poštovanje, što to nije samo pouzdanje. Da, tako. I je. tako da. Puno to, toga zapravo životnog ne znamo i onda uh, ne možeš adresirati problem i ne znaš dakle, krenuti rješavati taj problem. Da, to je to. I onda ako ti se dogodi da si možda i u odnosu s nekim koji je jača ličnost mm. ili koji je sklon manipuliranju i tako dalje, lako se čovjek izgubi u no. svemu u tome i ostane u nekakvom zatrovanom odnosu. Ali ti si pametno odlučila i vrlo zrelo, mislim, Pazi, dvije godine, ljudima treba puno više. <laughs> je, je, sad, da. A ne pa baš slušam. Je, znam, kad pogledam ne mogu vjerovati samo sebi. Da. I zapravo to i to, samopoštovanje, priznat da. samom sebi da, da si nešto postigo. Ali ne sad priznat, ja sam tu glavna, nego to Tako sam je. isto sam u jednom tekstu pisala za tu novu godinu. Znači to je bilo godinu dana nakon ono, zbigecala sam se, bila sam doma, ovaj, otvorila <laughs> najbolje crno vino i onak sam prvi put sjela u tom periodu od evo, prvog mjeseca do 12. I onak rekla da provrti cijeli film i onda sam si na kraju rekla fakat svaka ti čast. I kad sam to izgovorila mi je bilo, bože, ovo si nikad nisam rekla u životu. zamisli da. Da, baš, baš i onak... Da, evo, i ponosi i s druge strane ono neko ko strahu poštovanje prema samom sebi. Tako da, da služeš <laughs> jedan aplauz. Pa je, ali to A stvarno nekad se treba malo čovjek aplaudirati na svojim, na svojim to da si svjesima. I, i samo svjest i samu ono da si samo da da znaš. Što bi ko ti i šta si preporučila ženama i muškarcima naravno? Da koji prolaze kroz ovu fazu? Kako sami sebi pomoći? I da li su ljudi uopće otvoreni? Evo recimo, pokrenula si snažnu mamu. Mm. Ajde, možeš reći i o snažnoj mami pa ćemo doći do ove faze. <laughs> <nam> o snažnoj <laughs> mami i javljaju, javljaju li ti se ljudi <laughs> sa sličnim da. problemom? Uh, da, evo, pokrenula sam jer sam kao, od uvijek sam htjela pisati knjigu i to mi je jednom negdje, ali želim ju napisat uh, isku, po iskustvu i uključiti odgoj djeteta, pa to još nije I <laughs> u od, realizaciji. U biti, htjela sam popričati i o djete, to o djeci u razvodu ok, okay, okay. <laughs> ali ajmo ja mi na snažnu mamu <laughs> da. eto da, ukratko. znači pošto sam eto ekstrovert i zapravo svi koji pišu to služi zapravo nama samima prvo okay. pa onda to, to yeah. sam skužila s vremenom mm. I da sam ok s time što pišem i da me nije sram toga, za to mi isto trebalo vrijeme. Tako da svašta sam piskarala i neke stvari ne bi nikad podijelila. Imam tu neku teku ono, s divljačkim da. mržljama ono, s početka. Mm -hmm. uh, Ali da, što je i, zdravo. pa je. I sad mi to onaka čita, misli se Bože. Ona je totalno druga osoba. Uh, pa pokrenula sam iz toga što eto, naučila sam da ne moraš biti jadan u tome, da se o tome treba govorit. Mislim, treba go da ljudi, nek pod, ne znam, nek podijele to s nekim. To bi prvo rekla jer, mm -hmm. um, da, jer mislim da je lakše i reći i javljaju mi se mame što si me pitala, no. javljaju mi se ono i sa zahvalama i da im je lakše jer su već same ili su u fazama prekida ili da bi prekinule tako da ima svakakvih uh, slučajeva i jednog da možda na jesen dobro još u, u sklopu jedne udruge bi pokrenula i grupu podrške za samohrane razvedene Super. šta god eto Mame ili uh, pa ja mogu. bi i očeve da. <laughs> jer ne razvedene rodi da da, da. Čak i evo možda i bez djece. Jer mislim da, kažem, to što sam na početku rekla, to je dodatna otežavajuća okolnost, ali mislim da i ovi koji su bez djece doživljavaju to poprilično. Sami sa sobom Tako je, sigurno. Tako da ovo je samo jedan plusić dodatni. Um, eto, mislim da razgovor o tome prvenstveno traženje pomoći što je, ja kad sam krenula na terapiju su mi ljudi govorila vau wow, svaka ti čast i onda sam skužila to, to zapravo uopće nije sramota, tak se predstavlja da je to pohvalno i hrabro napraviti i evo da to što sam rekla nije da zagovaram razvod ali vidjet do ono kad ti samog sebe počneš uništavati jer djeca fakat sve vide znači vide da su mama i tata tu ali da je mama uvijek daja ili da tate nema ili obrnuto mm -hmm. jer sva, svega sam se naslušala mm -hmm. um, ne znam mislim da ne sad da će nužno djeca imati traume i da će se počiniti samoubojstvo u 13. godini, nego mm -hmm. da neće naučiti osnovne životne vještine da. što ja nisam naučila. Imala sam norm, i dalje su mi roditelji normalni, imaju normalan brak. Da. Što opet nije garancija, možeš ti uložiti u svoje dijete, ono može biti sasvim deseto, ali da si, ne znam, da si ti ok s tim šta radiš, ono, ne mogu se zamisliti da, da svaki dan zaspimo očajna i hladna jer... Tako je sam tu di sam i to je moj život. Ali evo, ja sam do tog došla Ali Misliš da, da, da s ima veze možda i taj mentalitet našeg naroda u kojem mi moramo biti žrtve? Da, mi, definitivno. Mi pod tim može biti očevi znači ne kažem, ne, ne isključujem obje mogućnosti. Da, Mislim, da, da, češće da, da. su to naravno žene. Ali čini mi se da, da sam primijetila jako često jedan uzorak žena koje moraju biti žrtve. I kao majke, i kao rastavljene žene, ja. i ostavljene. Jer Ja tebe gledam, ja vidim ženu koja nije žrtva. Da. Mislim, i jedan tata nedavno, koji se planira razvest uskoro, kao, molim te, reci mi šta da radim, pa sam rekao, ja, mogu te reći šta da radiš, ali da. ono, da. <laughs> mogu podijeliti s tobom neke da. stvari. On je bio očan i to, mislim da je prekretnica što... Uh, te uloge mame i tate su nužno i društvo nas veže zajedno, kažem, opet da. nije, rastanite mm -hmm. se i bit će dobro, ali ako ja odem, moja djeca će izgubiti, evo, mamo znači nije ima tako predivnih roditelja koji pate zbog svojeg supružnika a bilo bi im tako lakno djeca čak znaju reći daj se rastanite se znači, na kraju krajeva djeca će uvijek imat znači to je roditelje da, da, da. a i to bi ljudi izaziru jer ne znaju odvojeni život i misle da će se to sve rastast. A to je van safe zone znači, e to je ono komfort zona u kojoj ćeš ti pa makar bila nezdrava ostati, i to je društvo i, i ono i, oči. i znaš jer ne znaš da postoji nešto što može biti dobro. Da, e, nedavno sam slušala neko online predavanje, super mi je bila izjava u stilu ostajanjem u tipa nesretnom braku, daj mu poruku svom djetetu da nemamo pravo izbora na sreću. Znači, to, to mi je, je bilo fenomenalno. Ugravirala bi to u e. zid ono. Da. I to mi je bilo da, znači to je to ali kažem to su stvarno već ono krajnosti u koje se ide naravno da ima nesuglasica nesporazuma zdravo i posvađati se pred djecom da dapače da, da. <laughs> samo hoćeš li ti to humano izvesti i objasniti se iza toga ili se klat i ma užas tako da. da eto Može da ne Može, štavili, ali poruču, može biti ali... i konstruktivna svađa. Mislim, Ivan ja se isto ono vrlo Naravno, često mislim... svađamo, ali se posvađamo i onda ta svađa ima kraj. Da. Ono, ima Nešto toga. Ono, da. zaključili smo najčešće ono što sam ja rekla. <laughs> ali, dobro, šalu na stranu. <laughs> Glavno mi je tako. Ali, je. <laughs> A pa, mislim, da, šta ćemo sad tako. <laughs> dobro, ali te kompatibilni, kužeš, to mi Ne, bo... kompatibilni jesmo, ono, to, to da kucnem, stvarno je tako. Um, kad ti život isto postavi ovako nekakve teške životne situacije isto prepoznaš koliko te ta druga osoba zapravo voli koliko će da. biti uz tebe jer ja sad isto nisam na najboljem mjestu da. i prolazim kroz svoje nekakve i to i nisam najbolja mama trenutno i svakako jer te vidi <laughs> upravo tako i vide me da. moja djeca da. i vide da, da nekad plaćem da nije im jasno zašto, ja ne mogu objasniti, nekad sam bjesna, ali moj muž je tu uz mene, on nije došao i okrenuo mi leđa da. zato jer se ja ponašam čudno i. <laughs> Što je normalno da si ne čudno, normalno, da. E. Ali to ti Tako opet je. stvar jer ne, ja, ja vidim brakove u kojima nema toga, znači ono nema tog razumijevanja. Da. Nego, i, nego, se etiketira, zaljepiš na čelo etiketu i čao. Da, budi tu, šta, šta da. se ima, ono, ža, mislim, da. Se Ali sa tim prorađivanjem boli to mi isto bilo zanimljivo. Jedna žena koja je izgubila muža, recimo, prije deset godina. Njezina djeca su odrasla, onda je kad su još bili manji. Jukiće je rekla, ono, mama, ti uopće ne voliš tatu već kad je umro, jer nikad nije plakala pred djecom. Tako je, da. I to isto, znači, sve se treba nekak dozirati. Sve je, je tako je. Ono, sve s nekom, mislim, dozom. Baš to, da znaš iskomunicirati i objasniti koliko god oni ne razumiju. Ona, mm. Patricija ima dvije i pol godine i ja sam s njom, evo, kažem, njegovala tu komunikaciju da ja samo sebe naučim. Ona je ranije skužila neke stvari i sad priča na nekim razinama na koje nisu neka djeca. Tako da, fakat kuže djeca i mislim da vi sami sebi pojasnimo neke stvari, olakšamo si i razum. To je to, kad dopustiš samom sebi i i da si jadano nekad mm, da. i da ti je super i da ono a u biti djeca bi trebala imati nekakav okay. realan prikaz života. Da. Tako Znači mama i tata se mogu posuđati. Ja se sjećam svojih roditelja. Pa oni su se znali posuđati pred nama. Mislim oni nikad nisu. Recimo, oni, ja sam tip koji je jako glasan i meni je ispušni ventil psovka. Recimo ja sam svjesna da je to ružno, da to nije primjereno, da to nije niti za slušat za moju djecu. Um, pokušam se suzdržati, ali sam tako, ta, tako, tako malo vidilja da to vrlo brzo prođe i onda vrlo brzo krene Dobro. u to da sam planula. Um, razgovaram i sa svojim djecom o tome što sam ja izgovorila, jer mi onda Luka kaže, znaš mama, ti si rekla onu jednu prostu riječ. <laughs> prozovu, prozovu te. me, me bi... i ok, znaš, i, ali komuniciramo o tome. Razgovaramo jako otvoreno o tome. Da. Ja želim ima taj otvoren. Jer će njima biti onda normalno reći. Mislim, evo, Svoje. ja se sjećam svojih roditelja, oni su se posvađali, oni bi ono, i ona bi, znaš, ono, ustala demonstrativno, lupila vratima mm. od sobe, Onda bi on otišao za njom, pa bi se vratili opet na pa su se držali za ruke, jeli, sladili. Znači, imala sam primjer jednog zdravog odnosa u kojem je normalno poznađati se. Naravno, naravno. Jer nenormalno je bit... A ne može uvijek biti uvijek okay. ne Kako može sve biti su, sve ne. normalno? Da. Onda daješ potpuno nerealnu sliku braka svoje djeci, da. koje onda oni vrlo vjerovatno Če htjeti izreproducirati sebi sam. Da. U biti, baš kao što si rekla na početku, te brak je toliko idealiziran. Da. Je. Znači, kao ti se sad vjenčaš, to svi mislimo i sad će sve biti super i divno i mm. krasno. A... Kako kak ste imale sad nedavni podcast. Da. Šta nisu rekli za majčinu? Da, tako da. Braku. E, tako isto je. Tako, da. Znači, možeš imati jedan stav o tome. Znači, ja sam došla s idejom da dođeš u brak i tu si. I I to tu tu si ta, da. Šta bi ja zadrala tu raditi? Da. E, da. Sad kreće. Sad kreće, da. Tako da i da. to je isto neka slika koju sam naučila. Da. Da nemam baš, mislim, nema previše truda. Evo, nisam to tako puno doživjela. Ko što bi danas ja, ne drugačije. dobro, to je, to je opet i stvar zrelosti. Da. Naše. Osobne. Pa je i... Ono. Da. Udamo se sa 20-i nešto, 30 godina, onak, recimo. Šta znamo? Ja sam se udala s 25 i nisam blage veze imala što je brak. Da. Realno. Prije tog nismo živjeli zajedno. Da, nismo Ali smo ni si, mi. recimo, dali smo si period od tri godine braka bez djece. Da. Što mislim da je fantastično. Da. Znaš kad ti dobiješ odmah u paketu i djete, to je strašan izazov za par. Mislim, ima ljudi koji to fakat mogu zato smo fakat svi različiti. Nema, nema recepta. i Da, Da, nema recepta. Baš to što kažeš. Ajde, reci mi kako je biti samohran roditelj. Da. U malo o tome naporno. Kako, kako, kako se organiziraš? Kako se uspjevaš? A vidim da imaš jako puno aktivnosti, posla Imam, i svega. Da. da, inače sam hiperaktivac i ne zamislimo bit, mi je biti na mjesto. Organiziram se evo, pomažu mi svi koji mogu mislim i sve krva i moji roditelji rade, da ne ja, ne, ne znam, to bi bio high life tek, šalim se um, tak da <laughs> se pa ne opravljava. znam, obavim posao da, vidiš, to ti je to to, to ti je, je to. mana, Kužiš yeah. još uvijek je um, Na obavim posao onda imam do vrtića sat i pol zbavim šta trebam ili idem skuhati ručak Uh, i onda, evo, ili sam popodne sa Patricijom ili dođe mama, tata, moj bivši kad uspije. Evo, ima dana kad je onak Isuse sama sam, uh, poludiću, ne mrem, ovo ona pogotovo u izolaciji. Iako mi se to, nemam nekak fokus na tom, zato što se ne percipiram više ko neku samo i napuštenu. I onda kad... Da, <laughs> koliko je to bitno. Ne biti? znam, znači nije sad tu, dobro, možda je negdje u podlozi, ja tu sve mogu sama, ne želim sama sve, ali sam svjesna da nisam se... Evo. Ali si svjesna i da možeš. Da, znači, organizirat ću se nekako, ok, prebacit ću si nešto, prije sam išla na zbor, sad se to već smanjuje, nekak mi se prioriteti mijenjaju u životu. Tako da, Takada, evo, nije mi postalo kad neko ne može pričuvati ili nešto, joj, evo, opet sam jadna i sama. Nekak sam si to s vremenom znala sam si pisati na početku poruke po zidovima ono tipa volim sebe karabra sam jaka ja. sam plaći hvala nešto i to je valjda sve nekako odigralo podsvjesnu ulogu i, i ta zahvalnost znači ono zahvalna sam za tri sata šta mi mama dođe ono na ne znam da ja odem nekam ili tako da teško je ali ne percipiram evo ne, ne percipiram percepira se jadno žrtko. mi da mi je teško i nisi žrtva. Da. To je ovo što sam ti ja rekla. Ali daj mi sad da reci ovo. Unatoč tome, znaš, možda um, slušati tebe je toliko inspirativno. Jako, ne, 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 stvarno, sad bez nekakvog vleda mi mislim si kako je divna. Bože. Ali možda je, možda je to odbojno i to e, mi je... E, to sam ti htjela e. reći. Htjela sam ti reći da moguće je da će Treba doći do te faze Znam, i to je, ja ne znam, evo I onda možda slušati tebe I gledati, te, može nekome Koje je tek na početku te yeah. borbe da. Može biti onak, ja Ne, ja sam, ja ovo, ja ovo ne, ja sam fakat, moć. evo da se malo da Malo utješim slušatelje Ja sam fakat prožila ono ne znam, ću sama, kak ću bez partnera. Mislim, to je, to je bila katastrofa. Ono Dobro da nemam poriv za samo ozljeđivanjem, jer valjda bi se izrezala. Ne da, znam, evo, da. nemam jednostavno te u sebi ugrađene, te neke, ne znam, krajnosti. Bili, bili rekla da je, da je uh, glavni faktor u tome što si brzo našla pomoć. Pa u mislim da terapije. da, i to i kad znam čitati o mentalnom zdravlju, da je to onak da to svugdje preporučuje. Mislim to, da je to da broj jedan. jer ok podijeliš s frendom, ali ne, ne možeš do te razine doći, jer ljudi nemaju. On, nemaju i znanja, ne, da, da ne i ti. vezani su za tebe da. i ti ne ideš na savjetovanje s osobom koja te pozna, niti A to da. etično. Da. Um, ali fakat sam bila na dnu dna. Mislim, ja i dan danas znam sjediti u parkiću, jedna e mama s kom sam se povezala pitat, prek da. Instagrama, ona meni, ja njoj poslije pošaljem kao ono, ja vidjela sam to i ja nisam znala da ste to vi, to mi je tak smiješno vi. <laughs> <laughs> Dobro, to valjda, vi doživljavate. Je, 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 je. Znači, ja sam sjedila na toj klupici, onak, znam da sam trula i možda me sad već neki prepoznaju. Bo, znači, nemam, i dopuštam si dane da sam trula, onak. Da. Ne želim pričati s nikim ili mi I onda je ona rekla, vidjela sam da ste malo bili potišteni nisam htjela niš reći, onak, ma sorry, grozan dan. Tako da i to isto je faza, da, dan. da, da si trula i da se ne moraš opravdavati, da, da, teško mi je i da, išla bi van, ali ne mrem, eto. Da. Tako da i onda kažem Patrici, molim te, pusti mamo, sad ležem tu na krevetu. Tak da I Patricija ono... posluša Sada ja sam htjela to pitati. <laughs> A nas dvije, da vam kaže? <laughs> nas dvije imamo onako znaš, Imamo papi Ne, ajs. ne, ne, nije, nije uvijek Nije uvijek, evo prije dva dana su mi uklještala križa Ja sam legla na kret, regla u bole Onda je ona donijela sve pepe koje ima Onda ćemo si tu igrati. <laughs> to je to, da, da, da. Tako da nije uvijek Ali da, ima dana kad sam totalno u šizi I kad se izdaravam na nju Pa onda ona meni vraća Evo, mislim da koji svi samo... Dakle, svi da, ali je. to isto, znaš, kak ti sama. <laughs> jo, nisam sama. I tu kužiš. Ali stvarno, da. Onak, realno, mislim, sami smo i u braku, jer si sam sa sobom, samo što imaš jednu stavku. Da, znam se okrenut na večer i reći, ok, kad sam sama i treba mi neko, ali nije da si motam stalno taj film, što u početku jesam. Ali, Mislim, to je, to je, ali to je, to je, to je ta motati. okolina koja zaista misli ono razvod znači ti si, kako si rekla odmah sama i napuštena. da. da. Um. Ja, ja, znam ono nekad koliko Danilo izbiva iz kuće, zbog posla i svega. Ja, ono, ima, ja kažem, meni, ja sam, ovo, ovaj, ja sam a preko je. tjedna samo hrana majka, vikendom nisam. Samo da, preko da, Točno. Pa to sam ja znala, tako, meni terapeutkinja, koliko ima ljudi koji su rastavljeni, tako, ono, razvojeni po pola godine. Da, to, to, samo što si ti dodaš stavku, ta osoba mora tu biti, ja sam, znači... Da. Tako da, eto, nije, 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 mijenjala sam si to s vremenom i, kažem, Lijepila sam si papire po kući samo da si promijeni mindset. Misliš li da se uh, žene koje su rastavljene susreću sa predrasudama i osudama društva kao jel, žena si i rastavljena si? E, pa ja sam da, mislim da da. Ja sam onak hm, do, pa možda ne kao nužno žena, žena, ali bilo mi je prvo, aha, jadno i samo, sjećam se jednom na poslu, došla nova kolegica, a ja... Inače sam ovak vedra osoba, ali ne hodam po školi na i nisam, dobar dan, kako ste mi svi, znači ja takva nisam. I onda sam prošla pored nje, ona mi je rekla, Sara, ja znam da si ti razvedena i meni ti je bilo, <laughs> znači, <laughs> ja o tom ne razmišljam. tak da škadaš. da dobiješ hodaš, stigmu, oćeš, nećeš. Znači, dobiješ stigma, da. ono. Da, da, Imam sreću pa bi ljudi, ljudi malo više s popuštaju, ajmo reći sa tome što možeš stigmom. igrati. Na tu kartu. Da, mogla bi dobrano iskorištavati ljude, prvenstveno svojoj obitelj i od mog bivšeg obitelja ali jednostavno mislim takva osoba. Ali, da, onak, teško ti i sama si i kak ćeš i to, kažem, mlada si, udala bušte još, imat ćeš još djece nakon žene. Aha, to je Možda kao jo, utjeha, da, da, sam, Jer, tako da, joj, tak da, fakt, da, i to i, sama kao sa Kao da sobom, te utješe, da. Ja. i mislim da si ti, sad svi vide da sam ja, ili, mislim, meni je isto bilo kad idem negdje s Patricijom, sad je lagano to krenulo, ne znam, krašu gradite te spike, Aha, sad će ljudi vidjeti da sam ja sama s djetetom. Što uopće ne mora biti ono who cares, možda niko nije ni pogledao to. Još uvijek se borim s tim. Patrici je kad pita zašto mama i tata Još nije u toj fazi, mislim da će biti, pogotovo kad u vrtiću ju počnu i djeca pitat možda, ali pita ono gdje je tata ili kad se nas dvije svađamo, hoću i tatu, pa povratimo gdje je tata. Ali meni u početku mi je bilo evo, nema ga, i onda kak kažem ne želim njoj pružiti uh, tu da. mržnju, nek sama donosi sliku o njemu. Ja ću reći sve kako je bilo fino krasno, mislim fino krasno, neću unositi tu ljutnju i mržnju, objasnit ću kako je bilo, ali um, kad bi se, uh, kad bi skužila da tak mislim, onda bi ne, ono nema ga točka koji to, to onako, ne znam, naputuje mm -hmm. da si to tak ja sebi u glavu i kažem ono, nema ga doći će i end of story, nema sad tu da. ulaska u nekakve da, Da, tako da ono, s njezinim odrastanjem i ja kužim kožu dijelove, nisam proradila i tipa ljutnju, da ja imam ono, idealnu sliku mame koja bi trebala osigurati vrijeme s ocem, što je normalno i to isto, onako, ko, ko sam ja da... On, da o njemu gradim sliku, ne sad, da, da preuzimam da. njegovu, čak se sad govorim, pa da, jesam ti mama i tata, <laughs> to mi je onak pa mislim, neko, realno. da, da, sam u sebe nekak bildam, ne sad da se uzoholim, nego jednostavno to je tak i da, ono da, samo on izgradi isto kao ja sama sa sobom sliku, odnosno kako će ona mene percipirati i njega. Tako da, eto, to isto nekak pokušavamo odvojiti da, zapravo mene to muči prvenstveno. Ono, susretala sam se prije kad sam se tek razvela, odnosno kad se to raspalo sve. Uh, ogorčene žene koje mrze bivše partnere. Da. Mislim, to je odvratno. To, evo, je moram tako tak reći da je odvratno, ali kužim da ljudi zaglave u tome. I to kažnjavanje to je jer si ti otišao. I ono, stavi dijete u središte. To mi je nekak si pokušavam to nekak drugačije porformulirati jer nekome kom to nije u interesu dok si ti zagorčen i da. To ali, ja nisam tijela, evo. <laughs> Evo, ali što, ja ne znam. Često se dogodi situacija da se djeca onda koriste kao alati da. predbacivanja da. ucijene osve, osvete. Uh, I ja isto moram reći da mi je to odvratno. Ja ne znam kako... Znaš, lako je uvijek govoriti iz tuđih. Uh, Naravno, stuđih, i lako ono, je da Ja sam sad objektivna. Ne, nisam objektivna, zato jer uh, trebaš biti u toj situaciji da bi mogao stvoriti neku ne. percepciju bilo čega kao za sve. Empiriski, jel? Da. Uh, ali... Isto osobno ne znam kako bi se ponijela, ali zaista uh, razmišljati o tome da ste vas dvoje u nekom trenutku da. odlučili dobrovoljno, ja se nadam dobrovoljno, jel? ne govorimo o onim da. baš da, da, ono, da. groznim Ekstremno. situacijama i ekstremnim da ste vi odlučili to dijete napraviti i da su to vaša djeca da. koja su plod vaše ljubavi pa za boga miloga osim ako naravno nije opasan za tu djecu sada naravno, ili ona sad, naravno svoju djecu opet govorimo. Ja da, da da ali i tu se opet događaju mislim ono i tu se događaju situacije koje se manipuliraju da, mislim da je prvo ti si kriv i točka da je to polazišna točka je yeah, i još ovaj da šta je bilo da. kao što bi savjetovala je da što sam ja sebe ubijala da sam kriva onak nisi kriva <laughs> znači da. ima stvari koji si naravno mogao bolje i sjajno i možeš naučiti na tome, ali gle, neko je nekad u nekom trenutku nešto odlučio i sad to fakat tak se ne čini, ali nema veze s nama. Jer ono, Točno. Tako to da bire svoj put, ali smo se ispreplili u međuvremenu vremenu i naravno da smo da. povezani i da se tak doživljavamo. Da. da. smo zajedno i da, je to, da, funkcionirate, da funkcionirate zajedno. Tako da, eto, ne znam. Ja mislim da ta osuđivanje osveta, kri, ali je sad reći nekom, Zato evo, možem... nemoj okrivljavati jer to nije... Je, da, znači, treba doći do te faze. ta osoba, ne možeš tak ni... Je. Da, da. Da, nije, nisu stvari jednostavne, to je meni jako sve jasno. Nisu stvari jednostavne, kad dođe do to, mislim... Svaka priča je ono isto je. za sebe. I da, je. ali da, ljudi nisu svjesni da se samo sebe ubijaju, eto. Da. Što ne izgleda tako. nego... Tako je da ono bit ću bolje jer ću se na tebi ovoga stresat ali i to može biti onako trenutno rozno. nekako trenutno olakšanje da je li ono, onaj primarni ljudski uh, nekakav, nekakva potreba uh -huh. za olakšanjem koja ti kasnije opet ostavi prazninu naravno um, samo što evo kažem mislim da generalno kao društvo smo takvi da prvo percepcija raspada braka razvoda je već ono, grozno. Yeah. A onda još ako nakon to kažeš da ideš na psihoterapiju, onda si onak, fakat luda skroz, ono. <laughs> da, dakle, kod nas je sve to sramo. Ja yeah, nema zvod psihoterapija ja i, nema, ja, yeah, i nema ni toliko ti grupa da. podrške. Ja sam hey, to tražila man. jako dugo. Znači, još sam tad taj hrabri telefon pitala i rekli su kao nemamo nikoga tek na jesen. Znači, na kaj, Treba mi sad pomoć. Da, Užas. Da to, Užas. Da tako da eto, to mi je isto neka ideja da pokrenem jednog dana, pa, nadam se znači, na jesen. Znači ima ta jedna grupa podrške kod nas, možda ako se može podijeliti s našim slušateljicama pa, koje bi se možda htjela javiti. Nije još u fo... mislim da, može, ali da. evo na jesen. Aha, Teg na jesen će biti. Kretala ja će vjerojatno biti u sklopu jedne udruge, sad mi je glupo ovaj, dobro, govorit, ja dobro, ali naravno. da, planiram to i to mi je neka bila i nit vodilja kad sam pokrenula tu snažnu mamu, tak da eto, to mi je... Dobro, dakle, evo ja bih voljela onda našim slušateljicama isto tako napomenuti znači, da postoji snažna mama gdje se mogu isto javiti kada im je teško, da. naići će na odgovor i na nastojanje pomoći. Postoje naravno tu i već poznata grupa Spasime, uh -huh koja gdje se žene mogu obratiti neovisno o tome proživljavaju li ja. uh, nekakvo nasilje bilo verbalno bilo fizičko gdje se mo i muškarci naravno ja. gdje se mogu javiti i tražiti pomoć pa će ih one usmjeriti u, u smjeru u kojem da. već treba ići ili udruzi ili instituciji da. tako da to je nešto mislim da, da žene vrlo često ne znaju odakle odnosno ljudi jel ja, jako mi je znaš, često stavimo znam. taj fokus na žene jer eto i portal nam je super mame, znam, jel? Znam, znam. ali u pravilu mi i nastojimo jako jako zagovarati ravnopravno roditeljstvo mm. uh, jednaku važnost oca kao i majke da. naravno u životu djeteta uh, a bez obzira na to što je uvijek veći postotak je od uvijek i veći postotak žena koje da koje su te koje traže pomoć. Mislim i te klini. grupe, odnosno javljanje bilo kome mm -hmm. je super jer si ti na početku fakat si kopale sam na svijetu. Tako svijetom, je. ne znaš odakle kreva Znači bilo da. koja ono nid za koju se uloviš, bar da tak kažeš jadna sam i hvala vam na tekstu jer nekom već Tako ono je. Yeah. sad, naravno da neće jedno čitanje promijeniti ono cijelu percepciju, ali, ali ta neka želja već. Ali može pokrenuti to neka Pa taj kamenčić malo yeah. veći i malo veći dok ne dođeš do ove promjene. Baš um, trebamo biti malo otvoreniji. Ljudi krivo percipiraju otvorenost. Nije otvorenost da znači sad idemo vulgarno pričati ne znam o seksualnom odnosu. Da. Ne, idemo pričati otvoreno o nekim o temama koji su problematične. Je, idemo razgovarati o rastavi braka, ne kao jej, rastavite se, vam ne trebaju muškarci. <laughs> da, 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 da. Jer to se vrlo često tako ispostavlja. Da, pa je. Či kao snažna Mažem mama. Zašto nije snažni tata? Da. Mislim. da, da. Ono, ili, znam. snažni roditelji? Pa da. to se sve podrazumijeva. Ali bilo bi lijepo i da, se muškarci malo više otvore. U biti, Tako mi smo žene je, sklonije je. tome. E, ali prva osoba koja mi se javila bio muškarac, Eto, ne možeš super. Eto, super. Možda super. Njima, baš je drago. Možda i njima lakše anonimno. Da, Naš. da, da. da, da. Muškarcima je, uh, I oni su više prisiljeni. Tipa na tim prvim grupama do, većina ih je bila iz centra za socijalnu skrb poslana. Da. Da, Dada. Da, da, ja sam da, bila da, valjda jedini dobrovolj. Da da, da. da, da, vidiš. Vidiš. Daj mi ispričaj o, to, o toj grupi, o tom zapravo... Uh, grupi potpore. kako je izgledala da. ili... I kako doći do toga? Pa evo, kažem, ja sam dosta to googlala, znači to baš nije postojalo. Hrabri telefon je tad imao. Evo, ja ne znam koliko on često to ima, ali nas je bilo, ako se dobro sjećam, deset maks u grupi, možda malo manje. I onak, sastoji se od dijeljenja i života i načina ili nekog... To su nam držale dvije, jedna je psihologinja, zapravo i druga je. Oni su radile tada, možda još uvijek, u poliklinici za zaštitu mm -hmm. No, grada Zagreba dobro o, no. i kod nasilja aha znam dobro čak sad ću progoogliti <laughs> dok ti pričaš kao uvijek znam ime ali sad ne znam mm -hmm. um, da tako da su se dijelile priče i ono je dobro one to više znaju jer drže i tretmane s djecom neke pravne stvari smo malo raspravljali ali su tak bile neke vježbe i za a ono rad na sebi za zaštitu um, djece i mladih grada Zagreba tako je, da. Dobro. Eto. <laughs> Isto da znate. Pomoći. Oni imaju i rad s djecom, raz, mislim, općenito, ali i razvedenih, ali ide se i na ove, ne zove se, procjena djece, ali uglavnom na, kad su u procesu razvoda i nešto mm -hmm, je konfliktno mm -hmm. i svakakve su ružne stvari u pitanju. Tako da, eto, meni je bilo dobro jer sam uvijek čula nešto korisno iako kažem paralelno, sam puno radila na sebi i puno sam upoznala zatvorenih ljudi koji nisu spremni... To proraditi i baš je, baš je onak tužno gledati takve ljude jer da koma je i nisam ja sad tu došla, evo izašla sam snažna pa budimo svi superiorni, mm -hmm. nego onak dopustiti te neke stvari, jak si ljude da kažeš da ljuta sam i okay, želim raditi na tome. Pogotovo kad imaš djecu, Znači, to mi je baš to mi je baš sebično i da, evo sebično mi je kad to tak ljudi se postave. A dobro, često mi se čini da ego podivlja. Da. Nakon jako, nakon rastove tu ti si to je, mene ostavio, je. e sad ćeš vidjeti. Sad ćeš vidjeti. <laughs> evo ja bi rekla, Ko si ti da mene je, ostaviš. Da, to je ta prva rejašno, da. da. Ali kod nekih ostane na tome. U tome je to problem je to, što da. kasnije djeca pate zbog ega. Da. Osoba I što je, ne da. mogu savladati, nije fokus na tebi. Da. Ok, da. prošla si, si to i rešeto, to, ali nije fokus na da, tebi. Da. Fokus je na toj djeci i što da. je u njihovom interesu. Da, eto, tak da fakat dobro dođu, kaže mi, i dobiš neku pripadnost da. i imaš ono, postoje takvi ljudi, nisam sama. <laughs> da, vidiš da nisi sama. <laughs> to je bar, nisam da. ja sad tu dobila neko Tako je. znanje da ću baratati i raspredati mm -hmm. o tome, nego... Postoje takvi ljudi. To mi možda bilo prvenstveno neki osjećaj. Eto, da. Koliko god nismo nakon tog sjedili sama. na kavi, ali da, onak da, još se nekom događa. Ne, zapravo ostala. nisam s nikim u kontaktu. <laughs> Čak bi ne, ni ne bi se možda družila s njima, ali onak... Da, da korisno mi je bilo i čut neke i šta ljudi se proživljavaju tako da ono kažem ja kad sam čula svakakve priče rekla sam meni je život savršen da da moje priče niti me super. mlati nit me ne znam šta ono dobro mi je da <laughs> ono šta da. si imam žalit imam zdravo da, dijete da. tak to. Je, da to, te neke sitnice te valjda izvuku iz dana u dan ono ne znam eto da vidiš to je to rad na sebi potražiti pomoć na vrijeme raditi na svojem samopoštovanju i zauzdat svoj ego. Nije jednostavno, to je poprilično. <laughs> A znači, puno e, toga to je na I ovo, i meni ovo to To je dugačak popis, da, ali jedno je. po jedno. Da. Lako. Hvala ti Sara, ja mislim da smo već dosta, evo prešli smo i sat ja bi mogla vremena. Ja bih vam vjerovatno nakoj sata pričati. Da. Da. <laughs> Još smo pričali prije ovog. Aha. Hvala ti puno na ovom razgovoru. <laughs> ona kao, znaš, <laughs> Da, dobro. <laughs> I na iskrenosti. Da, da. Eto. I na hrabrstvu da si... to zapravo otvoriš. Uh, nije jednostavno otvoriti tako, tako intimno. Je, jer te ljudi prugo. doživljava kao hladnu ženu. Kova, da. Evo, vidiš kak je ona uspjela. Pa šta će joj i ko u životu? S tim isto se boriš. Je, da. Da. Jer da, kad radiš na sebi, onda ne znam, onda si ohol. <laughs> Je da, da, to je da istina. To je, istina. Da. Da. to je taj naš mentalitet, ja mislim. Da. Ali zato se zajedno borimo protiv takvih stavova. što više, što glasnije pričati o tome i da taj glas dođe do da. onih kojima može pomoć. Jer se zna dogoditi da ne dođe na vrijeme takav da. glas da. i onda da. ljudi da. dođu do kraja i misle da, da nema više. Da. I onda se događaju životne tragedije, nažalost. Zato to treba spriječiti, treba što glasnije da. pričat. Ništa nije sramota da, i nema toga što je tabu. I potrebno je fakat vrijeme. Neko žaluje je u pola godina, neko u šest godina. Tako tako Ali biti svjestan toga da je, je tu i da se trudiš i da je teško i ok. I da možeš opet da. biti sretan. Da, da, doći će, kao. Doći će ta pa fajl. Želim baš pa doći će, da, Ti da. si primjer zaista ti je ti si druga osoba danas. Zahvaljujući tome svemu <laughs> yeah. Kao neću reći da mi je trebalo ovo <laughs> A, ma <nije>. Dobro, da, <laughs> da. Da. Ne, šalim nije se To trebalo, se ja znam ali... Ne, nije, nije ali... Ni... Ono, ne zagovaram to trebaju ti Ok, trebaju ti fakat prekretnice životne Ali ne znači da ti se ta tako svašta ružno dogoditi Da bi točno. naučio Ali eto, meni je trebao neki šamar ja sam Evo, ja sam to doživjela Ali nije kao... jer se ljudi u svoju da. Comfort zonu, I ne to kažem to, da onda... te trebaju dovesti Pred gotov čin da shvatiš Postoje puno blaži komunikativ načini, ali evo da ja sam da uzela to kolekciju neko neki poraz to eto. Odnosno priliku, jako za, mi je priliku za da. Rasta. Hvala Oto, ti, Hvala Sara. vama na, na, na eto, pozivu i svemu i podršci. Hvala vam što ste naslušali i do sljedeće epizode. <laughs> Pozdrav. Bog!